Počelo je 1990. skromno, ali s voljom i vizijom, te osnivanjem i prvom poslovnicom. A u međuvremenu se tvrtka proširila cijelom Hrvatskom, te ih u svojoj mreži trenutno ima više od 100. Tokić upravo slavi svoj 30. rođendan i ovo je prilika da se podsjetimo njegova puta od početaka do danas. Nakon početnih koraka i godina razvoja, prvo veliko širenje maloprodajne mreže uslijedilo je 1996. godine, da bi 2002. bio skovan danas široko poznati slogan tvrtke – sigurnost u pokretu. Sa širenjem mreže i razvojem poslovanja napravljen je iskorak u svijet sporta, pa Tokić Racing Team od 2010. do danas postiže uspjehe na trkačkim stazama i sudjeluje u razvoju mladih vozačkih nada. Na začetak mreže ACC, odnosno Auto Check Centar servisa koji se dogodio 2013. prirodno se nadovezalo osnivanje Tokić edukacijskog centra, posebne vrste edukacijskog centra koja predstavlja platformu za edukaciju automehaničara, autoelektričara i zaposlenika. Otvorena je jubilarna 100. poslovnica. 2015. godine uvodi se program vjernosti, gospodarski i moto program, a otvara se i pozivni centar. U poslovanje se uvode napredne metode Kaizen i Lean managementa, a korak s vremenom vidljiv je kroz digitalnu transformaciju tvrtke. Sa stalnim rastom i razvojem uslijedile su daljnje promjene. U obliku novog koncepta poslovnice i novog prostora uprave, ali i sasvim novog logističko-distributivnog centra u Sesvetama. Tvrtka je time dobila novo sjedište i temeljno skladište za kvalitetan lanac opskrbe. 2017. je uz novi model franšiznog poslovanja stasala i prva privatna robna marka u Hrvatskoj, svima znani TQ. Najprodavaniji brend i prvi izbor kupaca u Tokiću, a održan je i Tokić Expo sajam. Uslijedili su elite certifikat londonske burze i T1 konferencija, a zatim je stiglo i prestižno priznanje The Future Shapers za uvođenje svjetskih standarda i inovativnih procesa. Tokić je lani preuzeo renomirani kvarnerski autocentar Marinići, što je bila prva akvizicija u povijesti tvrtke. Ove godine, unatoč krizi uzrokovanoj pandemijom, uslijedio je još veći i još značajniji korak. Tokić je kao najveći hrvatski lanac i distributer stvorio najveće regionalno savezništvo i to akvizicijom Bartoga, najvećeg slovenskog distributera autodijelova, guma i alata. Na koncu, iako broji oko 300.000 artikala, Tokić nisu samo autodijelovi, nego i ljudi. Točnije oko njih 1300, uključujući i franšizne partnere i Bartog. Dakle, Tokić slavi, ali ne sam, nego zajedno sa svojim vjernim kupcima. Do 15. prosinca traje nagradna igra u kojoj je moguće osvojiti Škodu Octaviju, skutere i romobile i druge vrijedne nagrade. Kroz svoje društveno odgovorno poslovanje, tvrtka povodom 30 godina ima 300.000 kuna rođendanskih donacija prema pomno odabranim humanitarnim i sportskim udrugama te klubovima i strukovnim školama, kao i nagradni natječaj u kojem dijeli 30 stipendija za redovne studente i učenike. Na kraju ostaje reći još samo sretan rođendan!